Kako bi motivirali građane na cijepljenje, čelnici Hrvatske demokratske zajednice na lokalnoj i nacionalnoj razini posljednjih dana predlažu rješenja koja su sve samo nedemokratska. Dubrovački gradonačelnik Mato Franković prije nekoliko je dana izjavio da se protiv takozvanih antivaksera treba boriti restrikcijama, a danas je taj izraz zamijenio puno blažim. Poanta je naravno ostala ista. Pa ne bih rekao da su to restrikcije. To su pravila ponašanja u skupljanju većem od dozvoljenog broja skupljanja sukladno uputama stožera. Javnost u Dubrovniku većinom je protiv mjera prisile i kršenja temeljnih ljudskih prava. To je čista diskriminacija ljudi. Jer zakon govori Ustav i govori da smo mi svi jednaki u svim pravima. To znači svako ko to govori suprotno krši Ustav. Moj je stav da je cijepljenje jedan od najvećih stečevina civilizacijskih i da tu stečevinu svakako trebamo iskoristiti. A nisam nikako za represivne mjere, pogotovo ako one nisu u skladu sa zakonom i Ustavom. Vjerujem da država i kroz zakon i kroz neke poticajne mjere može naći puno pozitivnih načina i pozitivnih praksi kako da ljude potakne i osvijesti na potrebu cijepljenja. A ne znam, nek se cijepi tko hoće. To je slobodna volja građana prema tome. Ja sam se cijepila za druge kako ko voli. To je sve će slobodna volja kako ko hoće da se cijepi. Tako barem ja mislim, ne znam. Ja mislim da je to u najmanju ruku strašno. Mislim, tjerat nekoga da se cijepi sa cijepivom koje je još u eksperimentalnoj fazi je nešto protivno svim zakonima i našim ljudskim pravima. Mislim da bi se gradonačelnik prije takve izjave trebao dobro informirati o čemu se radi i o kakvom se cijepivu radi. Jer činjenica je da svi oni promoviraju cijepljenje, a nitko ne snosi odgovornost. Pa svakako ne bi restrikcije za cijepljenje, to mi nema nikakvog smisla. To je dobrovoljno, tko se hoće cijepi, hoće, tko neće, ne mora. Mislim, ja razumijem da cijepljenje ćemo zaštiti društvo, više društvo možda nego sebe, ali dobrovoljno je i sa neke restrikcije, po meni nemaju smisla. Mislim da je to krajnje neprimjereno, jer inače za sva cijepiva je potrebno nekoliko godina testiranja. Mislim da jednostavno ova pandemija, ljudi koji oboljevaju, da većina njih ne razvija težu kliničku sliku i jednostavno tjerat ljude da se cijepe, a nitko ne snosi odgovornost za eventualne nuspojave, da je to stvarno neprimjereno. I u ostalom, osvrnula bi se na rezoluciju Vijeća Europe prema kojoj je zabranjena diskriminacija necijepljenih osoba. Pogotovo znači jer je Hrvatska članica Vijeća Europe, mislim da bi to trebalo uvažiti. Pa mislim da nije u redu. Zašto bi to trebalo? Ko se cijepi, nek se cijepi. Ako ima dobi bolest Burdovića, ja mislim da ne izbro ljudi. A ljudi će procijeniti sami, jel valja, ne valja, nekoga sili, to je kontraefekat. Ja mislim da im to baš gure što govore. Bolje da idu sami ljudi da se cijepi. Pojedini ipak odobravaju gradonačelnikove ideje. Pa u redu je. Što se tiče toga, ja sam se smišala i u petak je cijepljen i poču se cijepiti. Svako ima svoje mišljenje u vezi toga. Ja jesam lično da se ljudi cijepe. Retorika vladajućih posljednjih je dana usmjerena na uvjeravanje javnosti u povezanost ekonomske situacije s brojem cijepljenih građana, pa se postavlja pitanje što je posrijedi i prijete li nam zapravo političari, a ne pandemija.